prilika vidjeti što je Hrvatska vojska učinila u odnosu na odluku koja je donešena jučer poslije našega stožera i ja bih rekao odluke koja je bila pravovremena, se angažira 150 pripadnika, odnosno 120 u ovom trenutku na terenu, a 30 u pripravnosti, koji su punili vreće s pjeskom i gradili ovaj zeći nasip na lijevoj obali Kupe. I na taj način doprinuli ispunjavanju zadaća koje je postavio stručni stožer ispred civilne zaštite i Hrvatskih voda kako bi se spriječila šteta od poplava. Sukladno današnjim zaključcima sa današnjega stožera, ovdje u Karlovačkoj županiji povećat ćemo broj pripadnika Hrvatske vojske za još 50 kako bi se pojačao angažman na drugim lokacijama, sukladno onome kako to bude zatražio stručni tim i na taj način doprinijeti sigurnosti građana. Ono što je sigurno da možemo pohvaliti Hrvatsku vojsku u ispunjavanju zadaća, u kratkoći odaziva na zahtjev stožera, dakle u manje od sat vremena svi pripadnici bili jučer angažirani, radili su vrijedno i sinoć i noć i jutros i ja sam siguran da ćemo ovako jednim sinergijskim radom svih sastavnica domovinske sigurnosti ovu ugrozu koja se pojavljuje poznam već koji puta svesti na onaj jedan minimum i u tim naporima treba nam jedno zajedništvo koje vidimo da imamo kroz stožer. Ukupno je do 450 pripadnika, s tim da evo sad sa ovom brojkom bit će 500. A koliko još ima prostora za povećanje ako će... Ima prostora, to je brojno stanje, u ovom trenutku nije sporno. Ono što treba biti, to je adekvatno koristiti snage, ne istrpljivati ljude ako za to nema potrebe, odnosno tamo gdje je potrebna mehanizacija, mehanizacija može raditi svoje, pogotovo postoje ovako kao i u Karlovačkoj županiji brojne tvrtke koje su angažirane ovdje, odnosno Hrvatska vojska bit će upućena prema onim zahtjevima koje stožer postavi tamo gdje je potrebno. I koliko ostaju? Dok ne prođe ugroza.